Vijećnici općinskog vijeća općine Fažana na posljednjoj sjednici vijeća jednoglasno su usvojili urbanistički plan uređenja turističkog naselja Manerini. Radi se o području koje je u općinskom vlasništvu, a prostire se na površini od 28.000 četvornih metara uz more, neposredno uz turističko naselje Bee Village, te u blizini budućeg nogometnog centra. Što će konkretno značiti usvajanje ove odluke, načelnik općine Radomir Korać ističe. Konkretno znači jedno da je na području Bee Village ukupno bilo 5000 ležajeva, od toga je 4700 bilo rješenje za Bee Village, naselje, i možemo samo reći da 300 što je bilo sporno nije se riješilo preko urbanističkog plana uređenja. Mi smo ga napokon nakon 2 godine rada napokon izglasali, donijeli, a sad je na nama da to područje jednostavno stavimo u funkciju. To je apartmansko naselje sa 300 ležajeva. Znači, nije povećanje ležajeva kao što neko je tvrdio, neko je govorio, ne. To je upravo taj broj ležaja koji nije zapravo aktiviran. Općina će pripremiti uvjete natječaja, tko će se na njega javiti, to će se tek vidjeti, dodaje načelnik. Također planom su na tom području predviđeni bazen te klupski i zabavni sadržaj. Koje je ovo područje koje je bilo prazno, znači nije bilo aktivirano, jer smo trebali sa tim promjenama i pogotovo sedmih izmjena prostornog plana koje je to definiralo. To se nije definiralo i niste mogli napraviti, jer je kapacitet bio 5000 ležajeva, a neko je mislio da svih 5000 ležajeva pripada Bee Village-u. Nije točno. 4700 je Bee Village-u, a 300 pripada općini Fažana. S obzirom da je općina Fažana turistički orijentirana, kako njeni turistički potencijali nisu u potpunosti iskorišteni, stavljanje u funkciju turističkog naselja Manerini svakako će pridonijeti njenom budućem turističkom razvoju.